Julija Böttcher radi kao medicinska sestra već 7 godina na odjelu za intenzivnu njegu u ovoj berlinskoj bolnici u kojoj se inače zbrinjavaju osobe nastradale u nesrećama. Sada su međutim na njezinom odjelu samo pacijenti zaraženi koronavirusom. Pristupa odjelu bez zaštitnog odijela nema. Sada ćemo vas okrenuti na lijevu stranu. Super! Briga o oboljelima od korone je posebno zahtjevna i stresna, i fizički i psihički. Radim sve što je u mojoj moći, ali ponekad pacijentima moram reći, ne znam hoćemo li se više vidjeti. To su stvari koje nosite sa sobom kući. Ne možete odraditi 8 sati, a onda se isključiti i otići doma. Stalno ste, pogotovo sada u novom valu, suočeni s tim. I u privatnom životu. I neke stvari jednostavno sa sobom nosite kući. Među medicinskim sestrama i liječnicima na ovom odjelu raste ljutnja i ogorčenost jer gotovo svi teško oboljeli nisu cijepljeni. Vidimo da smo 20% naših kapaciteta intenzivne njege popunili pacijentima od kojih većina ne bi morala ležati ovdje da su cijepljeni. To frustrira. U Njemačkoj se trenutno na odjelima intenzivne njege nalazi skoro 5000 pacijenata oboljelih od COVID-19. To znači otprilike svaki 5. krevet intenzivne njege zauzima osoba zaražena koronom. Zbog toga se planirane operacije moraju odgađati. Hans-Joachim Jansen smatra da se problem bez uvođenja obaveznog cijepljenja, o čemu trenutno političari raspravljaju, ne može staviti pod kontrolu. Razlika je ako imate stopu procijepljenosti od jedva 70% ili stopu od preko 85%. To ima velike posljedice na razvoj epidemiološke situacije. Da bi se to postiglo, treba prijeći dug i težak put. Bez toga ćemo teško pregurati zimu, a onda će nas novi val ponovno dočekati sljedećeg ljeta i jeseni. Zato sam za obavezno cijepljenje. Svaki pacijent zaražen koronom dnevno dobiva sve ove lijekove, pa čak i više. Julija Böttcher i Hans-Joachim Jansen kažu da to pred očima treba imati svatko tko se ne želi cijepiti.